Situacija u kojoj ne vidi izlaza Robertu Špeharu glavni je razlog ostavke koju je dao. Dugo je to u njemu kuhalo, kaže, odluka nije donesena preko noći, no danas se odlučio na ovakav potez jer su ga neke stvari još potakle na to. Rekao sam kad dođem do zida da mislim da više nisam ja sposoban ostvariti svoju viziju, puklo je u meni i rekao sam moram napraviti taj čin, ne mogu gledat da klub uz svo ono što dajem zajedno sa mojim suradnicima, da lagano na moje oči umire. Jednostavno, moj sportski duh mi to nije dozvolio i ne da mi. Odluku o ostavci donio je i zbog reakcija nekih od igrača na današnjem treningu kada su navijači stupili u kontakt s njima. Na pitanje pojedinaca iz kohorte zašto ne trče dovoljno na terenu, oni su odgovorili da nisu dobili plaću 5 mjeseci. Istina je da klub duguje igračima 5 plaća, ali uplate su 2 išle prošli mjesec za zaostatke, dakle nekakva primanja igrači su ipak dobili. Razočarali su ga i neki igrači ponašanjem na travnjaku, ponajviše oni najiskusniji, a na inzistiranje imenovanja pojedinca spomenuje ime Marka Babića, od kojeg je očekivao da bude vođa momčadi na terenu. U ovom drugom dijelu sezone, jednostavno, u par navrata kada je trebalo prelomiti, kada je trebalo da on taj bude da povuče, ja ga tako osobno nisam vidio i s te strane mi je izuzetno žao i krivo. Pohvalio je isto tako i Gorana Ljubojevića, koji je suprotno od Babića dao sve od sebe na svakoj utakmici, no posebno je istaknuo koliko je teška financijska situacija u klubu, činjenicom da je uprava na čelu s njim u posljednjih godinu dana nabavila 12 milijuna i 700 tisuća kuna. Unatoč tome, dug je danas prema svim djelatnicima, igračima i dobavljačima 9 milijuna kuna. Kaže kako mu je najgori potez kao predsjednika NK Osijeka bio prodaja mladih igrača, braće Plum i Dine Špehara, ali nije imao izbora. Robert Špehar će do skupštine kluba vršiti dužnost predsjednika, ali glavni operator bit će Gordan Matković.